Neka cesta bratstva i jedinstva, danas Bregana Lipovac ljeti obara sve rekorde. Ovdje se putuje na Kosovo, Bulgarija, za Makedoniju, Grikenland, Turkaj, a većina putnika dolazi iz Italije. Français. Österreich. Hrvatsko-srbijansku granicu ove je godine prešlo više putnika nego lani. Jesu li to samo tranzitni putnici ili naši turisti? Omjer je, pa ja vjerujem, negdje oko 70-80% je znači da je to tranzit. Iako do odredišta putuju i do 36 sati, mnogi se niti ne zaustave na hrvatskim odmorištima. Ne, spavam u automobilu. U vožnji se izmjenjujem sa suprugom. No neki će ipak stati i na parkiralištu pripremiti objed, drugi potrošiti koji euro. imamo zastoj malo da popijemo kaficu ili neki sendvič. Za cestarinu ode ipak najviše. Hrvatske su autoceste prošle godine prihodovale gotovo 2 milijarde kuna. Samo od Bregane do Lipovca prometovalo je 16 milijuna vozila. Od 2004. kad smo bili na Zagreb-Lipovac na 10 miliona, 2005. smo bili 10 i onda se otprilike 5% svake godine povećavalo. Hrvatska je do kraja 2009. godine izgradila 1241 km suvremenih autocesta, zemljopisni položaj Hrvatskoj puni proračun. Hrvatska je od tranzita u cijeloj godini znala zaraditi jednako tako kao i od turizma u samo 2 mjeseca. No prihodi nisu jedini razlog gradnje autocesta. Vladi Republike Hrvatske je bit povezati sve krajeve Hrvatske, prometno povezati i dozvoliti gospodarski razvoj svih krajeva Hrvatske. Europa i svijet prometno više ne zaobilaze Hrvatsku. Dokazuje to i podatak da su se rampe na naplatnim kućicama hrvatskih autocesta prošle godine podigle 33 milijuna puta.